Ovo je moja najvažnija kripto istraga do sada. Ovo je kripto istraga na kojoj sam radio dugo i možda najvažnija kripto istraga od dana kad sam napravio ovaj kanal do današnjeg dana. Međutim prije nego što se prebacimo na kripto istragu, želim vam napomenuti da ćemo ispod ovog videa u komentarima odabrati čak 5 dobitnika. Dvojica će dobiti po 50 dolara u Bitcoinu, a čak 3 dobitnika će dobiti ovaj nevjerojatni kripto novčanik koji se pojavio na tržištu, brutalna stvar i sa zadovoljstvom 3 dobitnika će dobiti na adresu jedan ovakav hardware wallet. Što trebate napraviti za sudjelovanje? Dvije stvari, možete i tri, ali dvije su važne. Stavite like na ovaj video i u komentar ispod stavite riječ kriptovalute. Upišite kriptovalute, dodajte like, pogledajte ovaj video do kraja i saznajte ovih dana da li ste vi jedan od pet sretnih dobitnika. A sada, da bi se prebacio na kripto istragu, treba će mi skalper. Da li ste spremni? Idemo. Idemo pogledati. Unboxing se to zove. Idemo pogledati što je u ovoj kuti što su mi jutros donijeli dostavljači. Dok ja ovo otvaram, vi slobodno možete staviti like na ovaj video i staviti dolje komentar kriptovalute, a ja ću vam pokazati zašto je ovo najvažnija kripto istraga i na čemu sam ja to radio. Dugo vremena, dugo neprospavanih noći, dugo planiranja puno pobjeda i poraza, svega živoga je stalo do trenutka kad vam mogu reći Dragi gledatelji, dragi prijatelji, dragi članovi kanala, dragi svi koji ovo pogledate povremeno, tu i tamo, kad kada, evo ga napokon u ruci držim kripto istragu. Ovo je kripto istraga ljudi moji, 47 ključnih točaka, 47 stavki, 47 stvari na koje treba obratiti pozornost kad pretražujete nove projekte, kad pretražujete projekte na kojima ćete hvatati puta 2, puta 5, puta 100, puta, neam pojma koliko. Svih ovih godina nagledali smo ih se na stotine, neki i na tisuće. Na nekima smo radili puta dva, neki od vas su uhvatili i puta 134, kao na primjeru poznatoga Rich Quoka, najbolji projekt koji sam ikad našao i neću sad sebe pocijeniti, ali vjerojatno nikad neću više naći takav projekt koji će napraviti puta 134. Ove godine, u kripto istragama smo rasturili doslovno, na nekima ste išli i na 600%, neke 200%, neke 300%, ne, ne, u nekima smo tek sada neke istražujemo, njuškamo, kopamo. Međutim, imati jedan ovakav priručnik u ruci koji sam koncepirao kao knjigu priručnik gdje vi imate a, sve ove metode, 47 ključnih točaka sa jedne strane, a sa druge stranicu gdje sebi zapisujete... Svoje napomene, svoja zapažanja o projektu kojeg istražujete, mislim da je ovo knjižica, mislim da je ovo priručnik koji će biti jedan od najboljih suputnika svakome od vas ove godine u vremenu kad bull run još nije jako krenuo, u vremenu kad kripto scena još uvijek nije eksplodirala i u vremenu kada pronaći na vrijeme pravi projekt, ući na vrijeme u pravi projekt, znači riješiti svoju financijsku slobodu, riješiti svoju, možemo slobodno tako reći, mirovinu. Ja sam prije nekoliko tjedana upravo jedan takav projekt našao i zovem ga Mirovina. Članovi mog kanala znaju zašto ga zovem Moja Mirovina. Vidjeli su kad smo ga našli, po kojoj cijeni smo ušli u taj projekt, gdje je on sada, koji potencijal ima i tako dalje. Kako prepoznati takve projekte na vrijeme? Kako prepoznati projekte koji izgledaju idealno, a u biti su prevare skemovi i sumnjivi projekti? Na koje greške treba paziti? Na svaku stavku koju treba obratiti pozornost? Evo ovdje 47 stavki za vas od mene od srca. Od danas, od ponedjeljka do nedjelje otvaramo prednarudžbe prednaružbe traju 7 dana za cijeli svijet i od ponedjeljka ujutro kreću dostave za cijeli svijet. Znam, sad ćete me mnogi od vas pitati, mogu li platiti u kriptovalutama? Hm. Nažalost, ne možete. Nije do mene. Bilo je teško naći partnera u Hrvatskoj. Bilo je teško naći izdavačku kuću koja može odraditi jedan ovakav projekt na način koji ja želim, koji imaju posložen web sustav, web shop, koji isporučuju cijeli svijet, koji su povoljni, koji su sve ono što meni treba i teško je bilo još očekivati da imaju baš takav jedan partner da ima i plaćanje u kriptovalutama, tako da za ovu naružbu za ovu kripto istragu da bi je imali u vašoj stalaži, na vašem stolu, da bi je čitali uz kavu, ono kripto uz kavu, kava uz kripto, sad je tu i kripto istraga, ipak će vam trebati kreditna kartica ili u Hrvatskoj imaju čak i plaćanje po kada kad vam poštar pokuca na vrata pa platite poštaru, ali to je samo za Hrvatsku, za cijeli svijet, Dovoljna vam je viza, ispunite naružbu i sljedeći tjedan poštar kuca na vaša vrata sa kriptoistragom. Bull run još nije krenuo na najjače, znači kriptoistraga na vaša vrata stiže u pravo vrijeme. I naravno, nemojte zaboraviti, sudjelujte ispod u nagradnoj igri, stavite like na ovaj video, u komentar napišite riječ kriptovalute i možda budete i vi jedan od ovih pet dobitnika. Što se tiče kriptoistrage, hvala vam najljepša svima! Ovoga ne bi bilo bez vas, ovoga ne bi bilo bez vaše podrške, ovoga ne bi bilo bez spoznaje da ste zajedno sa mnom svih ovih godina na ovom putovanju i vjerujte mi, ovo je sve tek početak. Hvala vam lijepo.